raspravom. Sljedeći je kolega Tomislav Lipošćak, izvolite. Zahvaljujem potpredsjedniče, još jednom pozdravljam gospodina državnog tajnika i pomoćnika. I evo pred nama je novi Zakon o šumama koji se nalazi u prvom čitanju i odmah na početku moram izraziti i osobno zadovoljstvo što je i kroz ovaj zakonski prijedlog prepoznata uloga i značaj opće korisnih funkcija šuma. Moram priznati da sam imao i bojazni po pitanju OKFŠ-a zbog klime koja je posljednje vrijeme vladala, da smo ga često spominjali kao određeni namet, parafiskalni namet od kojega malo tko od nas ima koristi. Međutim, evo i u samom članku 6. prijedloga zakona navodi se da je interes RH u upravljanju šumskim ekosustavima da se ostvaruje kroz nekoliko mjera, točnije navodi se 8 mjera, između kojih su i zaštita šuma i šumskih zemljišta te zaštita i očuvanje opće korisnih funkcija šuma i bioraznolikosti, te osiguranje sredstava za održivo gospodarenje šumama, razminiravanje šuma i šumskih zemljišta, od čega se ove zadnje dvije stavke dobrim dijelom financiraju iz sredstava naknade za opće korisne funkcije šuma. Također govoreći o mjerama, zakon navodi i nacionalnu strategiju i nacionalni program šumarstva. Smatram da bi upravo donošenjem, odnosno revidiranjem nekih postojećih dokumenata time učinili jedan veliki pomak, što smo se više-manje i svi ovdje usuglasili, te bi time uklonili mnoge nedoumice i nesuglasice kako i u samome šumarstvu, tako i u drugim granama koje se vežu na šumarstvo i koje su mu srodne. Osvrnuo bih se i na članak 5. zakona koji definira da se šumom ne smatraju između ostalog i kulture kratkih ophodnji na poljoprivrednom zemljištu. Kako smo Zakonom o drvenastim kulturama kratkih ophodnji u članku 5. definirali da se osim na poljoprivrednom zemljištu kulture kratkih ophodnji mogu osnivati i na šumskom zemljištu, smatram da bi bilo poželjno da i te kulture definiramo pojmom, odnosno statusom, da li ih smatramo šumama ili ih ne smatramo šumama. Što se tiče zaštite šuma i šumskih zemljišta, definirano je da se njihova zaštita, odnosno provođenje šumskog reda u šumama da ju obavlja lugar, znači osoba sa minimalno srednjom stručnom spremom šumarskoga smjera te sa ostalim zadovoljavanjem propisanih uvjeta, te da srednji i veliki šumoposjednici zaštitu šuma vrše sami, dok se mali mogu odlučiti hoće li to učiniti sami ili u organizaciji udruženja šumoposjednika. Ova druga opcija po meni je puno učinkovitija i bolja, osobito iz razloga što se i kroz zakon omogućuje zapravo sufinanciranje te čuvarske službe od strane savjetodavne službe. Ovdje sada imam jedno pitanje, zapravo prijedlog da ministarstvo propiše ili na neki drugi način odluči da u slučaju da služba vrši sufinanciranje čuvarske službe, odnosno čuvanja šuma, da tada i uvjeti budu identični kao i oni za državne šume. Govorim to, ajmo to tako reći, iz cipela svih onih kolega šumarskih tehničara koji se nalaze na tržištu rada i kojima bi na ovakav način mogli omogućiti zapravo ulazak u sustav, odnosno zaposlenje. Jednako tako u članku 50. zakona definirano je da se u šumama koje su u vlasništvu RH da fizičke osobe, odnosno lokalno stanovništvo može izrađivati ogrjevno drvo za vlastite potrebe u količini do 20 kubnih metara uz određene uvjete. Po meni smatram da bi bilo poželjno da malo točnije definiramo pojam lokalnog stanovništva iz razloga da bi izbjegli određene zlouporabe ove odredbe, ali da bi i onom osoblju, uglavnom Hrvatskih šuma, zapravo olakšali prilikom, ajmo tako reći, izdavanja dozvola za izradu ogrijeva upravo zbog tih manipulacija i različitih tumačenja. Članak 52. zakona definira i mogućnost izdvajanja pojedinog šumskog zemljišta iz šumsko-gospodarskog područja i riječ je o zemljištima koje su naravno u vlasništvu RH, ali kojima je u katastru način uporabe definiran kao oranica, vrt, livada, pašnjak, voćnjak, maslinik, vinograd, trstik ili močvara. Ovdje bih naglasio i podcrtao riječ mogućnost izdvajanja, a ne obavezu iz jednog vrlo bitnog razloga. Naime, u proteklim razdobljima imali smo priliku vidjeti da su se slične zakonske odredbe znale zlouporabiti, tako da smo imali slučajeva da smo u određenim normativnim aktima koji su propisivali ili broj ljudi ili sredstva koje se predviđaju za određena područja, odnosno šumsko-gospodarska područja, da smo u startu odbacili područja iz izračuna koja bi mogla izaći po ovakvim odredbama izvan zakona, pa smo tako dolazili u jedne
najmanje je reći čudne situacije. Primjera je recimo kod zadnjega pravilnika o reviru gdje smo na ovakav način zapravo iz obračuna izbacili gotovo polovicu čuvara šuma u upravi šuma Splita. Sami znamo kolika je njihova uloga i u zaštiti šuma, pogotovo u Dalmaciji. Uz članak 67. koji definira šumski doprinos, naglasio bih da je zapravo nužnost ispravnog korištenja, odnosno utroška sredstava koja se na taj način uplaćuju na posebne račune jedinice lokalne samouprave. Svjesni smo i danas smo tu već nekoliko puta govorili o uništavanju cesta pod teretom i nužnosti znači popravka, odnosno obnove isti. Veliki dio jedinica lokalne samouprave na dobar i zadovoljavajući način raspolaže sa tim sredstvima, međutim imamo jedinice lokalne samouprave koje mali dio samo toga doprinosa koriste upravo u ovom smjeru prema šumskim prometnicama, a nažalost imamo jedinice lokalne samouprave koje na kraju godine imaju i neutrošena sredstva sa tih pozicija. Još nekoliko riječi općenito o nadzoru nad provedbom ovog zakona. Smatram da je zakon relativno dobro napisan i zapravo provedba je najvažnija. Tako da upravo ukoliko ta provedba zakona, sam nadzor ne zakaže, nećemo imati rasprave o krčenju šuma, uništavanju prometnica i slično. Također u članku 66. zakona stoji da se iz sredstava naknade opće korisnih funkcija šuma financiraju i kolaudacije radova koje se financiraju iz sredstava iste te naknade OKFŠ-a, a koje provodi služba. Možda bi bilo dobro razmisliti da tu odredbu proširimo i na znači javnoga šumoposjednika, odnosno na ostale licencirane izvođače, jednostavno iz razloga da ih se na ovaj način ne diskriminira. Iz izvješća odbora, matičnog odbora za poljoprivredu vidjeli smo da se dobar dio primjedbi, ako ne i sve primjedbe komore su se uvažile i evidentirane, tako da ih mislim nema ovdje ponovo svrhe ponavljati. Naglasit ću samo da su one išle u smjeru prepoznavanja i zapravo senzibiliteta prema naknadi za opće korisne funkcije šuma i samim naknadama opće korisnih funkcija šuma. Također spominjali smo ovdje problematiku sa studentima urbanoga šumarstva. Ponovit ću svoj stav, smatram da bi se ta problematika prvo trebala riješiti na relaciji samog Šumarskog fakulteta, udruge studenata i komore, a ukoliko se tu ne iznađe zadovoljavajući način da tada to dignemo na razinu samoga zakona. I na kraju, evo nadam se da ćemo i uskoro u naziv ministarstva vratiti sam naziv šumarstva. Čuli smo i u današnjoj raspravi koliko smo svi vezani za šume, koliko je značaj šuma, pa tako smatram da i u budućnosti treba razmisliti da naše matično ministarstvo u svom nazivu ima naziv šumarstva. Hvala lijepo.